padnu lišnice i poklone mu se. Otvore zatim svoje blago i prinesu mu darove, zlato, kamen i smiljeno. Gašpar, Melkior i Baltazar u Aljmaš su se došli pokloniti malenom Isusu ispred crkve Gospe od Utočišta. Žive jaslice tako su se nakon više od desetljeća izbivanja vratile u poznato hrvatsko svetište. Župljani se tih vremena još sjećaju. Bilo su sve odlično, samo eto, došlo je do nekog zastoja zbog korone, zbog ovoga. Sada mi pokušavamo to ponovo vratiti iz početka i mislim da smo na dobrom putu. Koje su evo, vaše nekako reakcije nakon do sada što ste već organizirali evo, i za Božić? Ovo je savršeno. Za malo mjesto odlično, super. Ba, ljudi trebaju nešto da se dešava i događa. Odlično, za meni super. Ljudi su se skupili, vidimo. Jesu. I to je ono najbitnije. Treba se malo druženje. Ljudima fali ovakvi nekakvi događaja. Ponovni povratak živih jaslica nagovijestio novi župnik Tomislav Ćurić. Prvi puta nakon 2009. održale su se 24. prosinca na Badnjak. Kad sam došao prije nekoliko mjeseci za župnika i za upravitelja svetišta, kad sam čuo za tu tradiciju, htio sam je ponovno oživjeti. Kad sam preporučio župljanima da nastavimo s tom tradicijom, oni su to obje ručke prihvatili, i župljani, i udruge, i svi oni koji su u to uključeni. Na Badnjak, kad smo imali prvo uprizorenje, bilo je to jako lijepo, skromno, jednostavno, lijepo posjećeno. Svi oni koji su sudjelovali u prikazu i uprizorenju živih jaslica bili su jako zadovoljni, a isto tako čujem pozitivne komentare i od onih koji su to promatrali i gledali, bili su jako zadovoljni i nisu krili svoje oduševljenje. Jaslice simboliziraju život. Kršćani vjeruju živoga Boga, ističe župnik Ćurić. Koji nas poziva da izgrađujemo međusobno zajedništvo i ljubav. Što budemo više živjeli u ljubavi, u međusobnoj povezanosti, u međusobnom zajedništvu, to ćemo biti sve sličniji Bogu koji nam je došao i kojega slavimo na osobit način kroz ove dane. Blagdan Sveta tri kralja i biblijski događaj priča su o obraćenju. Tri kralja koja su došla do Betlehemske štalice, poklonila se Kristu Gospodinu, kaže Evanđelje, otišla su drugim putem u svoju zemlju. Taj drugi put simbolizira zapravo poziv na obraćenje. Svi mi koji susretnemo Krista trebamo biti obraćeni i promijenjeni ljudi. To je poruka i današnje svetkovine i današnjega blagdana i nadam se da će ona donijeti obilne plodove za našu svakodnevicu i za našu sadašnjost i za našu budućnost. I mještani pa i drugi posjetitelji zadovoljni ponovnim prikazivanjem jaslica zahvaljuju novom župniku. Ovaj župnik je dosta mlađi, komunikativniji, više okuplja i obitelji, pogotovo mladež koja je danas sve manje na selima. Uglavnom, mislim da su ljudi dosta oduševljeni s tim. A je nekako ideja glavna ovog svega je zapravo da se ljudi ponovno vide. Okupljanje i da, obitelji se. Odlično, prekrasno. Ja sam davno, prije 20 godina bio u Josipovcu, tamo je bilo nešto prekrasno. I tako treba nastaviti dalje. U stvari, na neki način ljudi su se ponovno počeli okupljati. Tako je, upravo to druženje i evo, proslava Sveta tri kralja. Ništa ljepše od toga. A sudeći po broju posjetitelja i reakcijama, čini se kako će žive jaslice ponovno u Aljmašu postati pravilo, a ne iznimka.